Nekad grabim rukama sve što podsjeća na nekakvu akciju. U oklopu ovog tijela, pognut u stidu i stalnom iskušenju. Nema osamljenosti gore od umišljenosti. Nema imetka korisnijeg od razuma. A vjera jeste istrpljivost i stid kad čuvaš jezik od nečasna govora. Rastaće se memla pod našim nogama dok kročimo ovaj vlažni stepenik života. Pa da li nešto drugo osvjetljava put ko svjetlo milosti što dolazi od njega? Svijet ovaj i onaj budući, dva su neprijatelja. Jedan spram drugoga, dva puta različit. Samo i samo Allah zna me bolje nek što znam samoga sebe. Al bolje znam sebe nek što me drugi znaju. Pa učini me, Bože, boljim od onog što drugi o meni misle. I oprosti mi ono što oni ne znaju.